Motoklub Posavac iz Orašja organizirao je druženje i darivanje mališana uoči praznika. Osim u gradskom parku, motomrazovi su posjetili djecu u vrtiću i udruzi za djecu s teškoćama u razvoju. Njihova misija je bila samo jedna – uveseliti mališane. Bio je tamo i naš Matija Zečević. Mališani u Orašju danas su mogli uživati u motomrazovima i darovima koje su dijelili. Članovi motokluba Posavac iz Orašja ove godine su odlučili u predblagdanskim danima uveseliti svoje najmlađe sugrađane. Danas smo odlučili u vrijeme darivanja i blagdana razveseliti mališane i djecu. Išli smo prvo u dvije institucije, udrugu djece sa posebnim potrebama i išli smo zatim u dječji vrtić Pčelica. Tu smo se družili sa djecom oko sat i pol vremena u te dvije institucije i podijelili smo preko 120 paketića. Učili smo se na ovo da pravimo da bi podavali našim najmlađim građanima, onim najdražim, da podijelimo neke paketiće i evo, da ugostimo i roditelje sa tim, ne znam, vinom. Evo, da krene to, da se to pravi, da u narednom periodu bude to još veća manifestacija. Osim u vrtiću i udruzi djece s poteškoćama u razvoju, motomrazovi su se zaustavili u gradskom parku, gdje su se družili s mališanima i njihovim roditeljima. Svake godine imamo preko najmanje 2-3 humanitarne akcije. A ovo u vrijeme darivanja uvijek svake godine pravimo ove motomrazove, kao što mnogi motoklubovi su to uveli. To je jedna lijepa akcija gdje se djeca razvesele, gdje mališani, izvamimo osmijeh na lice njima i nama je to drago, jel, da možemo tako nešto napraviti. Na koncu ostaje divljenje ovim ljudima koji uveseljavaju druge i potreba da potaknemo sve da pokušaju i oni nekog razveseliti u ovo doba godine. Često naš osmijeh popravi nekome dan, pa zbog toga poklonimo drugima osmijeh. Ne košta ništa, a znači mnogo.